Zahvaljujem poštovani predsjedniče. Kolega Kliman povrijedio je članak 238. Umjesto da kao saborski zastupnik iz Istre nabraja sve uspjehe i projekte koje je napravila tamo Vlada Andreja Plenkovića i da priupita ujedno i svog premijera zbog čega uporno i dalje nije odobrena dopusnica za studij medicine, iako u Hrvatskoj nedostaje 2500 liječnika, iako imamo najmoderniju danas bolnicu u državi s najmodernijim operacijskim salama koje, moramo reći, u popodnevnim satima i vikendima zjape prazne jer nemamo dovoljno liječničkog kadra. Što mislite napraviti po tom pitanju i kada mislite izdati dopusnicu za studij medicine? Kolegice Radolović, dobivate drugu opomenu. Ovo nije bila povreda Poslovnika. Vi ste povrijedili Poslovnik, a sada i kolega Kliman traži povredu Poslovnika. Povrijeđen je članak 238. Kolegice Radolović, evo bit ću veoma otvoren. Dakle, sve ove zadnje 2-3 mjeseca vodio sam vas u raznorazna ministarstva da pokušamo riješiti taj problem. Imate potporu, dakle imate potporu, vratite mi nazad. Kolega Kliman. Kolega Kliman. Kolega Kliman, predlažem da stanete. Ovo je bilo dovoljno intrigantno. Ne trebate da... Nisam vas uopće čuo, buka je. Nisi u zdravstvu. Molim vas, kolege, ajdemo se vratiti na raspravu. Molim vas.